Mi ovaj, još kad pričamo o seksu, u stvari seks je, iz ovoga što ste mi ovdje rekli, namijenjen za prokreaciju. U stvari, seks je, prvotna namjena seksa je prokreacija, stvaranje novog života. Polako, ne bi rekao. Dvije isto, dvije pruge zajedno. Recite. Ljubav i život. Ne bi, ja čak ne bi stavio neki redosled, nego dvije pruge zajedno. Recimo ovako, imam 50 godina. Da. Ja i moja partnerica više ne možemo imati djece, a pohotu još osjećamo. Da li je seksualni odnos u tom slučaju grijeh? A u braku ste. Kako ne? Kako ne? Bogu hvala i slava. I kako ne? Znači može. A i taj čin je još uvijek otvoren prema životu. Jel razumijete? Dakle, dvoje starci, 60 godina, da, recimo, da. Ona je neplodna i oni izražavaju ljubav na taj način. I taj čin je otvoren prema životu. Iako njihova fiziologija u tom trenutku ne dozvoljava, ali je taj čin otvoren prema životu. Ajmo pogledati, imamo neke SMS-ove kao pitanja. A ima, može. Da, evo, na kraju smo emisije. Ako je toliko vjernika katolika u Hrvatskoj, to otkuda tako puno krađa, korupcije i laži? Dakle, 80% katolika, da. Eto, svjedoci smo zemlje prepune korupcije. Da, otajstvo je to veliko. Ta brojka je velika, 88%, a vidimo što se događa. Ja mislim ipak da je se dogodilo. Dakle, ja dolazim iz jednog društva gdje došao sam u Hrvatsku. Ali ja osjetim da je taj socijalizam, taj komunizam je nas zarazio u svim porovima. Ja to vidim. I kako ja ovo tumačim? Imamo katolika, očito, vrlo očito, koji su nominalni katolici, ali ne žive to, nažalost. To je na našu sramotu također i naravno na njihovu sramotu. I svi zajedno bi morali zastati i pitati se kako preobraziti ovo naše hrvatsko društvo. Svi zajedno. Svi smo odgovorni tu, kako ne. Mislim da imamo još. Može. Jamel kaže, prije su i misije bile nekako toplije dok nije došlo do amerikanizacije crkve, pa sad na misiji trebaju gitare, bubnjevi, sastavi. Pa ne bi to, pazite, u psalmima se spominju bubnjevi, jel? Psalmima, David je pleso. Znate šta, to je raznolikost katoličke crkve. Taj univerzalnost, jel? Ja sam u Washingtonu bio 3 godine, ja sam ujutro imao misu za ja sam živio u Afro-American, dakle, afričku župu, gdje su igrali, plesali, onda popodne irska župa gdje svi stoje onak, ali sve je to katolička crkva, sve. Naravno, postoji dokumenti za liturgijsku glazbu, moramo poštivati svakako, ali sve je to ta raznolikost katoličanstva. Dajte mi recite ovako, vi dolazite iz jedne, kažete, multikulturalne sredine, dolazite u Hrvatsku. Moje pitanje je kako to da se katolička crkva od univerzalne, na neki način, zajednice pretvorila u dominantnu zajednicu koja se bavi jednom nacijom? Dakle, koja razmišlja o jednoj naciji, koja diže glas kada je ta nacija ugrožena, a koja, po nekim mišljenjima, je mnogo manje usmjerena na čovjeka? Mislite ovdje kod nas u Hrvatskoj? Da. Mi nemamo hrvatsku katoličku crkvu. Ne, nego crkva u Hrvata. Gospodin Snajper, može se doći do tog zaključka, ali postoji neka druga istina. Dakle, mi smo dosta homogeni ovdje. Dakle, mi smo većinom Hrvati i mi to vidimo. I hrvatska crkva je, većinom smo Hrvati ovdje. Ali, znate šta, kao što crkva u Hrvata uzdiže našu naciju, što je plemenito i crkva to mora, tako ona to čini u Irskoj, tako ona čini u Slovačkoj. Je li Isus vodio računa o nacijama? Pa kako ne, on je volio svoj narod. Ali samo bi napomenuo. Ali nigdje ga nije uzdizao iznad ostalog naroda. Nigdje mu narod nije bio važniji od pojedinca. Ili me demantirajte ako je to tako. Isus govori vrijednost jedno i drugo. Isus nije nikad isključiv jedno ili drugo. Pa upravo o tome govorimo. A mi isto. E, jedan primjer. Kako vi ovo tumačite? Najpopularniji ispovjednik u Zagrebu. Odite u katedralu. Je jedan Portugalac. Ramos. Pater Ramos. Poznati u svećenik opuze. Portugalac, pazite. Ja mu šaljem studente. Portugalac. Danas sam ja služio misu. Je li on popularniji od Zlatka Suca? Sad. Neću ni. Nemojte mi sad reći da nećete pričati o Sucu, da ne smijete. Evo, pitam vas šta mislite o Sucu. Moj prijatelj, mi smo studirali zajedno. A jel? Je. Jako dobar čovjek. Jako. Ali, nažalost, sve što znam o njemu je zadnje 2 godine iz novina. Tako da ne mogu komentirati ništa. Ali znam da je jako dobar čovjek. I znate šta znam drugo? Ima puno ljudi koji su kod njega otišli i vratili se bolji ljudi. Bogu hvala i slava. Dobro, zašto njega sad mala crkva potiskuje u stranu? Ili... Ne bi ja to rekao. Ja mislim da to nije istina. Ne? Pa pozovite ga ovdje, neko govori sam. Ma neće doći. O, neće. Neće doći. Dobro, moj prijatelj pa ću ga zvati i pitat. E, misli, ne, znate šta, ima, mislim, to Zlatko zna i njegov biskup, ali znate šta ću vam reći? Bez crkve ne bi bilo Zlatka. Ni mene. Dakle,
ja Bogu hvala, svi ovi mladi koji dolaze kod mene. Ovaj moj rad mene znate što mi omogućava? Moj ordinari, moj provincijal koji me postavio tu i na kraj krajeva nadbiskup kardinal Josip Poznanić koji meni dao dekret. I Bogu hvala. I ja ne bi mogao bez toga. I vidite kako puno kako je to povezano. Dakle, ja ne bi mogao bez nadbiskupa. Ja bi bio kokoš bez glave. Ja točna, ne bi mogao bez mog provincijala. Je li točna ona, ovdje smo spomenuli novine, je li točna onaj naslov iz novina da je joga zlo, da ste navodno to izjavili? Joga nije za katolike. Zašto? Zato što joga je jedna tehnika samospašavanja, a Isus Krist je jedini spasitelj za nas. Vrlo jasno. Dakle, joga je jedna praksa, nema hinduizma bez joge, nema joge bez hinduizma. I za hinduista to je okej. Okay. Recimo, u transcendentalnoj meditaciji koja je bliska jogi kažu da se to može odvojiti. Recimo da se ovaj, jednostavno mantranje koje na neki način vadi čovjeka iz problema ili čega već, da se može u potpunosti odvojiti od hinduizma i da ne mora ići jedno s drugim. Da li je to po vama prihvatljivo? Ne. Znate šta, ako razgovarate sa ovim gurujima koji su i Tibeti tamo ili gdje go već u Indiji, mi dobivamo zapadnu verziju. Jel? Ali, upamtite, i nek slušatelji znaju, nema joge bez hinduizma. To je tehnika samo spašavanje. To je način kako osoba ulazi u sebe, in stasis, da on sebe spasi, a za mene je Isus Krist spasitelj. I pošto je on spasitelj, ja moram izaći iz sebe, ex stasis. Niste li tu vi isključili? Dakle, samo ne. Svoje smatrate dobrim, a ono tuđe ne. Tuđim. Ne, ovo je punina istine. Ima dijelove, pazite, Papa Ivan Pavel II. Je o tome govorio. Ima dijelove posvećenja i kod hinduista. I čak dovoljno za spasenje. Ali Isus Krist ga spašava. Samo on nije svjestan možda. I zato, gospodin Staković, Isus Krist vas spašava. Sad, da li vi njega ispovijedate? Ne znam, nećemo ući u to. Ali on i vas spašava. Zašto? Jeste vi dijete Božije. Vi ste dijete Božije. I što god vi misli o njemu, on opet vas ljubi. I opet će on kroz vašu savjest. Ajmo za kraj emisije malo novu patnju. Neću vam ja ovdje niti oponirati. na tu patnju i na činjenicu da koju ste ovdje objasnili, po meni ne baš dobro u ovom prilogu uvodnom koji smo vidjeli. Dakle, opet se nameće pitanje kakav je to Bog i to si mnogi vjernici postavljaju pitanje koji dozvoljava da jednogodišnje dijete oboli od leukemije i pati. Teško. Na primjer, ovo sad govorim kao primjer i ovdje nema kao u vašem primjeru, nema nikog recimo u situaciji bliskog da mu priskoči. Kakav je to Bog koji dozvoljava, ako je on gospodar situacije, dozvoljava ovu Japanu recimo što se događa? Je, strašno. Znate šta, prvo ću reći ne znam. Evo, ne znam, ali, Bog je svemogući, Bog je dobar. Pa se nužno postavlja pitanje kako može svemogući Bog dopustiti nešto tako. Jer ako je sve moguće, on je mogao to spriječiti. Ako je dobar, on je morao to spriječiti, jel? To su jako dobra pitanja. Znate šta? S jedne strane, Bog nas je stvorio slobodno. Do te mjere da ja njemu mogu reći ne. Da ja mogu čak raditi protiv svoje prirode i ubiti čovjeka. I je li to bila Božja volja? Rekao bi ne. Ali Bog toliko poštiva tu slobodu da je on to dopustio. On nije uzrok toga, on je to dopustio. Ali, riječ o patnji je teška ako nema nebo. Sad, recimo, gospodin Stankoviću, hipotetski, recimo da nebo postoji. Ja vjerujem da da. Ja vjerujem da postoji. I to dijete koje umre od leukemije. Evo, vidimo, bilo je i bostava kod nas. Nažalost, evo, dragog prijatelja sam izgubio prije 2 tjedna na Jerunu. Užasna patnja. I roditelji najvjerojatnije gledaju, to su dobri ljudi koji rade, koji su došli trbuhom za kruh u Zagreb, koji su izgubili sina. Užasna patnja. Ali, šta sam ja njima rekao? Ako nebo postoji, a ja vjerujem da jest, ako je Isus Krist živ i uskrsu, jest, ja vjerujem, idemo u nebo. I prolazimo ovaj težak put, ali idemo. Dakle, ja gledam ovu patnju kroz prizma neba. Pitanje je... Da nema neba, ona je jako teško. Ja zaista nemam odgovor na to onda. Ali ja vjerujem u to. I zato nekako mi onaj odgovor vaš, ne znam. Ne znam, kad ste mi rekli na ovo pitanje, ne znam odgovor. Možda je nekako, da tako kažem, bio... Ne znam zašto patnja.
To job je. Da, možda je nekako bio bolji za kraj emisije, ali ovo objašnjenje koje ste mi dali nije mi nikakvo objašnjenje, moram priznati, ni sam sebe propitujem. Ali pazite, ja, odlično, ja ne dajem odgovor zašto patnja. To nećemo niko znati, ali kad ga već ima, znate šta je Bog napravio? Ja, znate, ako mi spomenete nebo, na neki način svoju priču banalizirate. Ali ne. Ušli ali, smo gledajte, već u 3 sata i 3 minute. Znate šta ću vam reći? Ako mi ne znamo zašto patnja, ali Bog je došao. I rekao, ja sam s vama. I umro je. Pazi, Bog je umro, on je trpio. I onda on je uskrsnuo. To znači, to je moj put. I onda moja patnja, ja mogu nekako usmjeriti prema tome. I to se zove otkupiteljska patnja. Hvala na gostovanju u emisiji. Bogu hvala i slava. Evo ga, super. Hvala, poštovani gledatelji. Bilo je to sve za danas. Vidimo se za tjedan dana. Do tada, doviđenja. Pa, što će to? Prošlo je brzo.